ništa nije kao prije. Čija to pisma čitaš? Tišina, samo tišina lije. Hej, pogledaj me u oči, što čovjek može da proguta? Ima li snage za još pet minuta? Ili smo stigli do kraja? Pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari, može pijade 35. Ne gorimo s tobom, drugačija si, nisi ista. Izgubili smo nepovratno djetelinu s četiri lista. Hey, pogledaj me u oči, što čovjek može da proguta? Ima li snage za još pet minuta? Ili smo stigli do kraja, do kraja puta? Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u Moše Pijade 35. Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u Moše Pijade 35. Doći će novi stanari u Moše Pijade 35.